Drago mi je što sam sudjelovala ove godine u konferenciji Žene u održivosti u organizaciji Women in Adria. Posebno me razveselio razgovor koji sam imala sa svojim panelisticama koji su s nama podijelili svoj karijerni put koji ih je doveo do trenutne karijere u održivosti, te koji su zapravo sve prilike i izazovi s kojima se trenutno susreću u samim svojim poslovnim procesima i strategijama održivosti u kompanijama. Također, ono što je bilo izuzetno zanimljivo je što su s nama i podijelila viđenja o nekim novim regulatornim nesigurnostima po pitanju održivosti. Osobno me zaista inspirirao ovaj panel i ono što me veseli su budući susreti gdje se nadam da ćemo nastaviti započeti razgovor na panelu, a i nakon njega.